Novi Renault Espace ima automatski glavni sustav klima uređaja za prvi i drugi red sjedala. Ovisno o verziji, dostupan je dodatni sustav klima uređaja za treći red s uvodnicima zraka u unutarnjim oblagama stražnjeg trokutnog lima. Gumb komande za sustav nalazi se na središnjoj konzoli. Omogućuje odabir između automatskog i brzog načina rada ili promjenu protoka zraka.